Evo ovako, jedan veliki pozdrav za sve vas koji budete gledali ovdje. Želim da vam predstavim automatsko parkiranje najnovijih Passata. Ovako, znači tu je dugme za parkiranje. Odaberemo opciju, znači ubacimo u prvu brzinu. Evo, automobil ćemo tu parkirati. Evo kako to funkcioniše. Dakle, vozite naprijed cijelo vrijeme, sve dok se ne ukaže parking. Evo ga. Sad ubacimo lagano u rikverc i volan je, dakle, volan kreće sam u akciju. Evo, pogledajte kako to izgleda. Vjerujte mi, ja prvi put kad sam gledao ovo, ja sam se uplašio kako to funkcioniše. I vozimo sve dok ova strelica, dakle tu ova strelica, ne dođe do kraja. Evo, cijelo vrijeme vozimo u rikverc. Ovdje stajemo, ubacujemo ponovo u prvu brzinu i volan sam okreće. Idemo dalje. Naprijed, naprijed, još malo.